likovi iz crtića, filmova, princeze, vitezovi, vile, vještice, mumije, jagodice, bobice i drugo voće i povrće i mnogobrojni drugi likovi. Protekle nedjelje bili su centar zbivanja u Prnjavoru. Naša dječica, njihovi roditelji, vaspitačice, učiteljice i učitelji defileom kroz centar grada pokazali su svoju maštovitost, kreativnost, trud i rad uložen u izradi šarenih maski. Svi oni zajedno odveli su nas u svijet bajki. Iako od početka tmuran i hladan, na kraju ipak šaren dan u Prnjavoru i još jedan za pamćenje. Razlog za to je tradicionalni maskembal koji svake godine organizuje dramska scena Srpskog prosvjetnog i kulturnog društva prosvjeta Prnjavor. Teodora. Kako si se maskirala? U mrkvicu. Mrkvicu? Da. Ko ti je napravio kostim? Mama. Evo si ti malo pomagala mami? Da. Jel voliš maskembal? Zašto je mrkvica zdrava? Zato što je povrće. Ili jedeš mrkvice? Dobro. Kako se ti zove? Sara. Sara, koliko imaš godina? 6. A uzda se ti, je li to Elza? Jeste. Dobro, ti voliš Elzu? Jel voliš maskembal? Da. Kako se ti zoveš? Ana. Kako imaš godina? 6. Gdje si ti, Ana, došla? Šta je ovo? Maskembal. Kako si se ti maskirala? Lava. Ko ti je tako lijep kostim nabavio? Ne znam još. A ko te šminkao? Mama. Mama, jesi pomogla mami? Pa ja sam sam stojela mirno. Bravo, a kako se ti zoveš? Princeza. Ti si princeza, kako se princeza zove? Jel Nina? Koliko Nina imaš godina? 6. A 3, dobro. Jel ti voliš maskembal? Ne zna, dobro. Ide na napenbagan. Ideš na maskembal, dobro, jesi plesala? Hrna, voj, voriš. A usta si se ti maskirala? Šta je to? A to jabuka? Da. Da, crvena velika jabuka. Ko ti je pomogao da napraviš taj kostim? Mama. A jesi ti mami isto pomogla, mama? Aha. Jel voliš maskembal? Da. Plesala? Da. Koliko imaš godina? Aco, 3. Koliko? Bravo! I si ti to Spider-Man? Voliš Spider-Mana? Još mogu ostaviti da vidim. Nema veze. Voliš Spider-Mana? Jao, kako si ti lijepa. Kako se zoveš i koliko imaš godina? Ajla Kusović. Koliko imaš godina? 7. 7. I si ti to princeza? Da. Kako se zove ta princeza? Ne znam. Ko ti je pomogao da se obučeš u tako lijepo? Mama. Mama. Dobro. Jel voliš doći na maskembal? Šta? Voliš li doći na maskembal? Da. Jel dođeš svake godine na maskembal? Pa nekad dođem, nekad ne. Jel ti se sviđa ove godine? Da. Tatjana Bakur. Koliko imaš godina? 7,5. Šta si se maskirala? U princezu Belu. U princezu? Belu. Ko ti je pomogao oko maske kostima? Mama. Jesi ti s mamom zajedno prijela? Da. Voliš li maskembal? Da. Jel dođeš svake godine? Pa da. Šta ti se najviše sviđa? Pa kako se maskira. Što puno djece ima i svi su maskirani. Da. Dobar dan. Dobar dan. Kako se zoveš? Luka Grabas. Jesi ti neka mumija? Da. Ko te tako zamotao? Mama i radnica iz apoteke. Stvarno, koliko dugo su pravile tu tvoju masku? Bila je posla, je li tako? Da. Jel ti volim doći na maske, mama? Da. Svaki godini dođeš? Da. Koliko luka imaš godina? 10. I šta ti se najviše sviđa na maske, malu? Pa razni kostimi, raznih boja. Veličina, šareni. A zašto baš mumija? Pa zato što mi je to nekako bila naj... Interesantno. Da. A i nije ih bilo do sada, je li? Da.
a nakon karnevalskog defilea uslijedila je i ona druga zabava u prostorijama Prnjavorskog centra za kulturu. Tačan broj prisutne dječice u maskama i ostalih posjetilaca u sali Doma kulture ne znamo, ali ono što znamo jeste da se salom orila pjesma i smijeh razdragane djece. U centru pažnje bila je kreativnost, zabava i druženje na jedan drugačiji način, karnevalski način. Godine mi slavimo 14 godina postojanja i rada i naravno da smo srećni da ova naša manifestacija poprima ovoliki obim i ovolike dimenzije. Naravno, godinama unazad ova manifestacija za djecu je uvrštena u program povodom Dana opštine i negdje je program koji se čeka od jedne do sljedeće godine i kao što se možemo uvjeriti, zaista su svake godine kostimi sve maštovitiji, sve kreativniji. Roditelji se zaista potrude, ali moram da pohvalim i vaspitače i učitelje koji provode neko svoje vrijeme praveći te kostime, šminkajući i na taj način edukujući djecu u estetskom vaspitanju. Mi smo ove godine, pored generalnog pokrovitelja, znači načelnika općine Prnjavor, imali i sponzore i evo željela bih da im se zahvalim, a to su štamparija Tehno Print, knjižara Kuzmo Prom, zatim udruženje žena Tkanica, salon, frizerski salon Luna, igraonica Tom i Jerry i evo jedan portal Zanimljiv kutak za veseli trenutak koji radi također kreativne aranžmane. Mi se njima svima zahvaljujemo što su prepoznali ovaj naš program i ovaj naš rad sa djecom i poželjeli da nagrade naše mališane prnjavorske. Vidjeti, dakle, pored silnih roditelja i djece, da su kolektivne posjete uljepšale našu binu, a to su ove godine bili svi vrtići sa Prnjavorske opštine, znači državni vrtić Naša radost, Pčelica, Bambi i Mikilen, kao i dvije osnovne škole, osnovna škola Nikola Tesla i Miloš Crnjanski, i za svoj rad i trud oni su dobili poklone, svakako edukativne igračke koje će koristiti u svom vrtiću ili u svojoj školici. I ove godine dodijeljene su i nagrade za najljepše, najoriginalnije i najkreativnije maske. Ali složit ćemo se svi, u svoj ovoj šarenoj priči to je najmanje važno. Druženje, radost, puštanje mašti na volju, to je suština jedne ovakve manifestacije. Pa do naredne godine, sljedećeg maskembala i nekih novih likova. Nadamo se da ste uživali u ovim šarenim kadrovima.